Također, mijenja se i sam naziv MOST-a, ukidaju se, znači, to je briše se iz naziva nezavisne liste, ukidaju se nadstranačke platforme koje su bile usmjerene na nezavisne liste. Naravno da se tu MOST profilira kao politička opcija koja prikuplja sve pojedince, kako i članstvo, tako i tada će se nastaviti suradnje i sa nezavisnim pojedincima. U logu MOST-a, odnosno u samome nazivu, više nema narančaste boje, ostaje samo plava boja. Dolazi do povećanja članova središnjih tijela, predsjedništva je se povećala na broj članova između 11 do 13, te članovi glavnog odbora sada broje do 55 članova, kojeg čine 21 izabrani županijski koordinator, 15 izabranih članova na unutarstranačkim izborima, 6 kooptiranih članova, koji se kooptiraju na način da bilo koji član predsjedništva može predložiti kooptiranje člana, i to se odlučuje dvotrećinskom većinom na predsjedništvu stranke. Smo u ovom statutu DOS-a koji je jučer promijenjen imali jako otežano i učlanjivanje ljudi u MOST, ali i učlanjivanje ljudi iz MOST-a. Tako da nam se događalo, ne znam, da netko istupi iz kluba MOST-a negdje u nekakvom vijeću, a da i dalje član, znači te sankcije nisu bile predviđene. Sada olakšavamo taj proces, postali smo jedan svojevrsni nacionalni brend. Ono što je najbitnije u tom brendu, to je samo ime MOST, to zadržavamo. Uostalom, svi nas tako i zovete, niko ne koristi ovaj puni naziv i željeli smo pojednostaviti, znači, stvari i u samom imenu, u samom statutu, ali biti potpuno transparentni, jasni i jednostavni kada govorimo o vrijednostima za koje se MOST zalaže.